U gradu na Vrbasu više neće biti čekanja na upis djece u predškolske ustanove. Sufinansiranjem troškova upisa u privatne vrtiće, grad Banja Luka riješio je višegodišnji problem koji je mučio brojne roditelje. Ovo je konkretna pomoć porodicama i značit će mnogo, kažu roditelji. Ja sam lično majka dvoje djece koji pohađaju privatni vrtić i ovo moj porodici veoma znači. Tako da, kao što je gradonačelnik rekao, jedna veoma dobra, konkretna odluka koja se direktno bavi porodicom i vjerujem da će svim roditeljima značiti, s obzirom da je stanje tako da su državni vrtići gotovo uvijek puni. Ovo je jedna velika, velika pomoć svim roditeljima čija djeca pohađaju privatne vrtiće. Što se tiče cijene vrtića, smatram da je još uvijek ogroman disbalans u cijeni privatnih i državnih vrtića i mislim da je to neka tendencija koju treba rješavati u budućnosti, a jako bih pohvalio ovu akciju koja je započeta, pošto je to prvi korak ka nekakvom balansu i ka nekakvoj olakšavanju kućnih budžeta. Simbol svakog grada treba biti porodica, kaže banjalučki gradonačelnik Draško Stanivuković. Oko 2000 djece će se ove godine upisati u vrtić uz pomoć upravo ove vrste subvencije. Banja Luka je prvi grad u Republici Srpskoj koji se odlučila na tako nešto. Je prvi put da se dešava u cijeloj Republici Srpskoj i meni je drago što je Banja Luka napravila taj hrabar iskorak i prvi grad koji sufinansira onu djecu, one porodice čija djeca ne mogu da upišu javni vrtić, ne svojom krivicom, nego jednostavno nema mjesta da nas upišu privatni vrtić. Grad po svakom djetetu daje 60 konvertibilnih maraka i samim tim ćemo izjednačiti cijenu koštanja javnih i privatnih vrtića. Biće nula djece koja čeka na upisima kao upisnu politiku. Za ovu namjenu izdvojeno je 1,2 miliona konvertibilnih maraka. Pravilnik o sufinansiranju troškova usluga boravka djeci u privatnim predškolskim ustanovama predstavljen je u Banskom dvoru na sastanku roditelja i predstavnika gradske uprave.